Kako ostvariti ovih 8%? Pa evo, jedan od primjera kako 8% godišnje novac može raditi za vas, je neko napisao da mu investicije zarađuju novac, cilj je novca zaposliti da radi novac, je investicija u plemenite kovine. Ovdje vam je prikaz u zadnjih 15 godina kako ide, pada, raste cijena zlata. Od 2009. godine do ove godine, evo ove godine je porasla cijena zlata za 15%. Ova unca je koštala prošle godine u ljeto 1600-1700 eura, sada je već preko 2000. Prošli tjedan jedan moj klijent je kupovao 5 ovakvih unci za 11.000 nešto eura i u petak i do jučer 54 eura je razlika u cijeni. Nije dobio je ponudu prošli tjedan, nije odmah kupio i već mu je porasla cijena 54 eura. I ako vidimo kako se cijene kreću, prosjek u zadnjih 15 godina 8,9%. Ako vas ne interesiraju investicijski fondovi, ne interesira vas nekretnine ili imate već sve to, a želite imati fizički, ima i opcija pohranjivanja u sefu. Ako ne želite čuvati doma, može biti jedna dobra opcija. Ovo je konkretno unca zlata čistoća 999,9. Tako da evo mi kao kompanija i omogućavamo zapravo pod najboljim uvjetima direktno od kovnice kupiti zlato ili srebro koje je u ovih 15 godina prosječno cijena 10,7. Ove godine plus 17, prošle godine minus 4,8. Srebro se više koristi u industriji, tako da prošle godina Njemačka proglasila recesiju, pa automatski time se usporava malo proizvodnja, ali evo ove godine već imamo plus 17% cijena srebra je porasla. Pošto se na srebro plaća PDV, pametno je pohraniti ga u sef. Imamo opciju otvarivanje sefa u Švicarskoj, gdje osoba onda ne plaća PDV, kada je pravo vrijeme prodati srebro, kupiti zlato i povući si zlato fizički ako ga želite imati kod sebe. Jedan od modela kako možemo doći do onih 8%. Jedan od modela, osim naravno drugog stupa i trećeg mirovinskog stupa, je ulaganje u različite investicijske fondove, u više investicijskih fondova. Ovo vam je izvještaj danas sa stranice HL Portfolio, neki od fondova evo, koje ja osobno koristim, koji su zadnjih 12 mjeseci imali prinose plus 23, 25, 22, 12, koji su imali prinos ove godine 8, 8, 9, koji su imali prosječni godišnji prinos u 3 godine 9,5, 12, 28, 6,08 ili su imali u 5 godina prinose 12, 30, 10,80 i fondovi koji imaju koliko imaju kapitala. Tako da kombinacijom različitih investicijskih fondova kroz nekoliko različitih platformi, alata, isto tako možemo doći na tih prosjek. U pravilu da je to između nekakvih 5 do 10% godišnje, a da ne pričamo o visokim rizičnim investicijama. Znači moguće je ostvarivati tih prosjek 8%. Kada je to u banci 2 do 3%, onda je ovo jako dobra kamata. To znači pripremiti se za mirovinu, iskoristiti ove alate, mogućnosti, uštedjeti, napraviti protok novca i naravno ono što smo rekli, mi smo izvor prihoda, sve to treba netko investirati i platiti. Korak treći, napravite zaštitu sebe, svojeg zdravlja, svojih prihoda, svoje obitelji i budućnosti. Ne znam koliko ste tu upoznati sa programima zaštite zdravstvenog, dodatnog zdravstvenog, riziko itd. Ali zapravo oni vam mogu pomoći savladati ove rizike. Jedno je ako predugo živimo pa nemamo dovoljno novca, ili su bolesti pa je sve skupo. Drugo je ako se netko od nas sutra ne probudi, ili možda će se dogoditi, to je tako svaki dan, se neko sutra ne probudi, ostanu financije, problemi i obaveze da u tom trenutku imamo financijski mir. Ili ako dođe kakva bolest, nezgoda, onda u tome može biti problem bolovanja, što smo vidjeli ovdje u komentarima, invalidske mirovine itd. Naravno, ako ostanemo bez posla i prihoda, opet neka bolovanja, kako to možemo riješiti. Ne znam ili znate da sve ovo možete riješiti, zaštititi sebe, imati 50 do 100 tisuća eura u trenutku bolesti, u trenutku invalidnosti itd. I sad ću vam pokazati jedan program, odnosno jedan izračun. Recimo osobe koja danas ima 30 godina i sada se želi financijski zaštititi za 50 tisuća eura. Što recimo znači da je osoba uzela primjer jedan stambeni kredit
ili ima gotovinski kredit, ili ima biznis, pa je uložio svoj biznis, i osoba sa 30 godina se, nepušač, želi financijski zaštititi od rizika koje smo svi 100% izloženi, samo ne znamo kada ćemo i kako ćemo, a to je rizik smrti. Znam da je ovo teško za prihvatiti, ali jednom ćemo da otići s ovog svijeta, samo je pitanje što će za nama ostati, da li dugovi ili novac. Ova osoba je sebe zaštitila na 50.000 eura i to plaća mjesečno 12 eura. Za 12 eura mjesečno, s druge strane je 50.000 eura ako se dogodi najgore, da obitelj može zatvoriti dug ili da se banka može naplatiti za 12,21 euro mjesečno. Onda, ako osoba ima zaštitu invalidnosti 100.000 eura invalidnost, ako se nešto dogodi, 16,20 eura mjesečno košta 100% invalidnost koja se onda isplaćuje, što je veći postotak, čak do 3 puta. Znači 300.000 eura u slučaju invalidnosti osoba dobije. Jer se s tih 300.000 eura mogu zatvoriti krediti, olakšati pristup možda kući, kupiti invalidska kolica, kupiti auto, ostane još dovoljno novaca, pošto je invalidska mirovina 300 eura, 400 eura, možda je rata kredita za stan 700-800 eura. I tu imamo rješenje. Znači, ako se dogodila invalidnost koja je bila od 25 do 50% ili čak viša od 50%, onda ta osoba prima mjesečno rentu 1000 eura. I ako se dogodi smrtni slučaj te osobe, renta se isplaćuje dalje obitelji. Znači, osoba je nastradala. Događa se svaki dan u prometu. Ljudi imaju kredit stambeni na 20-30 godina. Obitelj, 3 djece, male. Supruga možda na porodiljnom i osoba nastrada, tada ima mjesečno 1000 eura. Ako osoba premine zbog te nezgode, ta renta se i dalje isplaćuje. Ne znam, za 2 godine osoba premine, idućih 18 godina se isplaćuje obitelji. Jer kada nastane takva bol, da nije još i financijska bol, za 8 eura ili 18 eura. Dogodi se lom, ovisno o tome koji je lom, do 5000 eura odšteta. Čovjek je nastradao, ima neki lom kosti, ne znam, pete, ruke, noge, bio je na bolovanju 30 dana, primanja se smanjuju. Troškovi ostanu isti ili se povećaju, u tom trenutku svaki dan je plaćen 20 eura, bolnička dnevnica. I bio je doma čovjek 3 mjeseca ili mjesec dana, svaki dan 20 eura, za 1 euro 60 ili 14 eura. A ako se dogodilo najgore, da je uslijed prometne nesreće osoba otišla s ovog svijeta, onda na ovih 50 dobiva se još 50, isplaćuje se 100.000, odnosno isplaćuje se 200.000 ukupno. Osoba je kompletno pokrila svoj kredit. Znači, zato govorim financijsko planiranje. Sve je super u idealnom slučaju ako se ništa ne dogodi, no što ako se nešto dogodi? Isto tako ako dođe neka bolest, 10.000 eura za odštetu bolesti, da ne trebamo prekidati svoju štednju za djecu, štednju za mirovinu, nego da si mogu sanirati svoju bolest, lakše taj trenutak prebroditi i naravno što prije se vratiti na posao da bi počeli zarađivati. Plus da još možemo svoju djecu zaštititi. Ovaj konkretan izračun je za 95 eura mjesečno. Imamo klijente koji imaju za 20 eura mjesečno, za 30 eura, 40, ovisno o potrebama i planovima. Nažalost, ljudi ne znaju da za ovakve iznose čovjek može imati financijsku zaštitu. Tako da evo, to sam htio pokazati vam. Kako se gradi financijska kuća? Pa prvo, evo, zaštitite sebe, svoje prihode, što sam pričao, dopunsko, zdravstveno, dodatno, ako mi se nešto dogodi, što prije se mogu liječiti, da me to ne košta. Riziko, što sam sad pokazao, svoju imovinu u kojoj živim, da sam zaštitio, naravno auto, kasko, ono što nam je osnovno potrebno. Da bi nakon toga mogli dalje ulagati, štediti, to bili mirovinski fondovi, investicijski fondovi, plemenite kovine, zlato, srebro, nekretnine,